Glava sedma. Riječ koja dođe Jeremiji od Gospoda govoreći. Stani na vrata doma Gospodnjega i oglasi ondje ovu riječ i reci. Čujte riječ Gospodnju, svi Judejci koji ulazite na ova vrata da se poklonite Gospodu. Ovako govori Gospod nad vojskava, Bog Izraelov. Popravite svoje putove i djela svoja, pa ću učiniti da stanujete na ovom mjestu. Ne uzdajte se u lažne riječi govoreći, crkva Gospodnja, crkva Gospodnja, crkva Gospodnja ovo je, nego doista popravite svoje putove i djela svoja i sudite pravo između čovjeka i bližnjega njegova. Inostrancu, siroti i udovici ne činite krivo i krvi prave ne proljevajte na ovom mjestu i ne idite za drugim bogovima na svoje zlo. Tada ću učiniti da stanujete od vijeka do vijeka na ovom mjestu u zemlji koju sam dao ocima vašim. Evo, vi se uzdate u riječi lažne koje ne pomažu. Kradete, ubijate i činite preljubu, kunete se krivo i kadite balima i idete za drugim bogovima kojih ne znate. Pa onda dohodite i stajete predamnom u ovom domu koji se zove mojim imenom i govorite, izbavismo se, a onda opet činite sve ove gadove. Je li ovaj dom koji se zove mojim imenom u vašim očima pećina hajdučka? Gle, i ja vidim, veli Gospod. Nego idite sada na moje mjesto, koje je bilo u Silu, gdje namjestih ime svoje ispočetka i vidite što sam mu učinio za zloču naroda svojega Izraela. Zato sada, što činite sva ona djela, veli Gospod, i što vam govorim unaprijed jednako, a vi ne slušate, i kad vas zovem, a vi se ne odzivate, zato ću učiniti tomu domu, koji se zove mojim imenom, u koji se vi uzdate, i ovomu mjestu koje dadoh vama i ocima vašim, kao što sam učinio Silu. I odbacit ću vas od lica svojega, kao što sam odbacio svu braću vašu, sve sjeme Efraimovo. Ti se dakle ne moli za taj narod i ne podiži vike ni molbe za njih i ne govori mi za njih, jer te neću uslišiti. Zar ne vidiš šta čine po gradovima Judinim i po ulicama Jeruzalemskim? Sinovi kupe drva, a ocevi lože oganj i žene mijese tijesto da peku kolače carici nebeskoj i da ljevaju naljeve drugim bogovima da bi mene dražili. Mene li draže, govori Gospod, e da li ne sebe na sramotu licu svojemu? Zato ovako govori Gospod, Gospod. Gle, gnjev moj i jarost moja izliče se na ovo mjesto, na ljude i na stoku, i na drveta poljska, i na rod zemaljski, i raspalit će se i neće se ugasiti. Ovako veli Gospod nad vojskama Bog Izraelov. Žrtve svoje paljenice sastavite s prinosom svojim i jedite meso. Jer ne govorih ocima vašim, niti im zapovjedih, kad ih izvedoh iz zemlje egipatske za žrtve paljenice ni za prinose, nego im ovo zapovjedih govoreći, slušajte glas moj i bit ću vam Bog, i vi ćete mi biti narod, i idite svim putevima koje vam zapovjedih da bi vam bilo dobro. Ali ne poslušaše, niti uha svojega prignuše, nego idoše po savjetima i mislima zlog srca svojega i otidoše natrag, a ne naprijed. Otkad iziđoše oci vaši iz zemlje egipatske do danas, slah k vama sve sluge svoje proroke svaki dan zarana i bez prestanka, ali ne poslušaše me, niti uha svojega prignuše, nego bijahu tvrdovrati i činiše gore nego oci njihovi. Govorit ćeš im sve ove riječi, ali te neće poslušati, i zvačeš ih, ali ti se neće odazvati. Zato im reci, ovo je narod koji ne sluša glasa Gospoda Boga svojega, niti prima nauke. Propade vjera i nestaje iz usta njihovih. Ostrizi kosu svoju i baci je, i zaridaj iza glasa na visokim mjestima, jer odbaci Gospod i ostavi rod na koji se razgnjevi. Jer sinovi Judini učiniše što je zlo predamnom, govori Gospod. Metnuše gadove svoje u dom koji se zove mojim imenom da bi ga oskvrnili. I sagradiše visine Tofetu koji je u dolini sina Enomova, da sažižu sinove svoje i čeri svoje ognjem, što nijesam zapovjedio, niti mi je došlo na um. Zato evo, idu dani, veli Gospod, kad se neće zvati više Tofet, ni dolina sina Enomova, nego dolina krvna, i pogrebavaće se u Tofetu, jer neće biti mjesta. I mrtva će tjelesa naroda ovoga biti hrana pticama nebeskim i zvijerju zemaljskom i neće biti nikoga da ih plaši.
i učinit ću, te će iz gradova Judinih i s ulica Jeruzalemskih nestati glasa radosna i glasa vesela, glasa ženikova i glasa nevjestina, jer će zemlja opustjeti.